1985. godine dogodilo se manje poznato ukazanje. Možemo reći da je ukazanje nadnaravno upozorenje iz Ukrajine. Dogodilo se u Ukrajini blizu granice s Poljskom. Očudo se ukazanje nosi sa sobom ozbiljne upozorenja neba kako su nam rat i sud pred vratima. Bogorodica je dala poruku i stavila naglasak na hitno obraćenje, molitvu, post i pokoru. Najvažnije kod svih ukazanja nije hoćete li vjerovati ukazanju, već živite poruke. U ovom ukazanju pisano u jednim novinama gdje je objavljena kopija pisma vezana uz ovaj događaj. Naime, u pismu se vidi da se ukazanje dogodilo u gradu Lvovu blizu poljske granice 1985. Za vrijeme mise na crkvenom prozoru pojavio se oblak koji se formirao u ljudsku figuru. Svi prisutni u crkvi su prepoznali da je to djevica Marija. Crkva je bila puna ljudi, tako da su oni svi ovome svjedočili. Vizija se nastavila sljedeća 3 tjedna. Vijest ovome se brzo širila, tako da se sada tu već počelo skupljati veće mnoštvo ljudi. Došla je vojna pomoć sa stručnjacima. Oni su pokušavali dokazati da nije riječ o čudu. No kod jednog ukazanja djevica je progovorila. A rekla je da je malo vremena ostalo, da se trebamo pokajati i moliti, i to hitno. Nevolje dolaze poput gladi i uništenja. Poruci Gospod pozorava, ne slušajte oni koji govore o miru, jer dolazi užasavajući rat. Ljudi će bježati na istok. Doći će takve strašne nevolje, a nakon njih dolazi Boži sud. Oni koji se ne pokaju bit će osuđeni na vječnu muku. Stoga Gospa govori, pokajte se. Imate uši, ali ne čujete. Oči, ali ne vidite. Gospa je rekla kako se moli Isusu za sve nas, ali problem je što se mi ne kajemo i što ne molimo. Te govori, požurite dok nije prekasno. Svi nepokajani grešnici biti će kažnjeni, ali za pravedne Gospod će izgraditi novi život. Budi na toj strani kojima je oprošteno. Sa vrijeme dok je Gospa davala ovu poruku, jedan invalid bez ruke izašao iz crkve s 2 ruke. Mnogi su ozdravili, a čak je jedan slijepi čovjek napokon počeo vidjeti. A što je učinila vlast? Tada milicija je počela izljevati kemikalije na crkveni zid na kojem se pojavila Gospa. Gospa se pomakla na drugi prozor. A uskoro, tada najveći autoritet je donio odluku da se katedrala spali jer više nisu mogli nikako zaustaviti ljude da se dolaze tamo moliti. Tog dana kad su došli spaliti crkvu, čim su palili šibicu, pojavila se grozna nakaza te su od straha pobjegli. Niti jedna novina nije spomenula ništa vezano za ovo čudo, a autor ovog pisma, u kojem je to sve otkrio, zove se Aleksandar Anastazije. I drugi su pozvani, otkrio pismu, pozvani su i prisiljeni od strane vlasti da potpišu papire koji tvrde da je sve ovo bila laž, ali svi odredom su odbili i svjedočili su da je ovo istina što se dogodilo. U tom pismu autor pisma je ovo dodao na kraju. Ja, rob gospodnje Aleksandar Anastazije, svjedočim da je sve što sam napisao istina. Također treba napomenuti kako je ruski biskup Ivan za ovaj događaj rekao, ja sam osobno se raspitao istinitosti ovog izvještaja kad su svi oni prisutni posjetili moju župu i svi su mi potvrdili da je sve ovo apsolutno istina. Možemo reći da je Gospa već tada najavila sve ovo što nam se danas događa, od rata do prirodnih katastrofa. Žalosno je što su Gospu polijevali kemikalijama, a njene poruke su čisti odraz ljubavi i zabrinutosti za spas naših duša. Ljubav nije nešto što Bog uopće može uključiti i isključiti kao mi. Vidite, ljubav zapravo nije nešto što Bog čini, to je tko je On. Ljubav je odgovor na pronalaženje vlastite vrijednosti. Svatko na svijetu samo želi biti voljen. Želimo nekome nešto značiti. Nažalost, ako ljudi ne dobiju dobar početak u životu, mogu protratiti
cijeli svoj život tražeći vlastitu vrijednost, a traže na pogrešnim mjestima, u onome što rade, u ljudima koje poznaju, u etiketama na njihovoj odjeći, kako izgledaju. Ljudi misle da su vrijedni ako mogu biti direktori ili imaju svoje ime na vratima ureda, ali osjećaju se kao da nemaju vrijednost ako možda rade nekakav mučenički posao, neki niži. Ali ono što moramo shvatiti je da naša vrijednost nije i nikada ne može biti ni u čemu od toga. Jer kad dođe do kraja, kada dođe do kraja tvog života, doći će. Kad odeš mirovinu, zamijeni te netko drugi ili kad ti propadne ta firma, kad sve ovo završi, postojat će samo Bog. A mi trebamo biti malo više zabrinuti za njegova načela i ono što on ima za reći o nama, nego što drugi govore i misle o nama, koji su samo za trenutak tu, a onda ih više nema. Neki koji su imali velike planove pre samo par godina, danas ih sa nama više nema. Otiđu koji god kud zemlje odeš, ali oni više za ovu zemlju ne postoje. Što bi sada ti isti rekli koji su za ovaj zemaljski život jurili samo za novcem da stvore velike firme? Pitam se li im to gore sada pomoglo kod Isusa? Jer Bog će nas samo pitati kako smo se ponašali prema ljudima. Reći prema njegovim ljudima. Jesi li naučio voljeti? Ali kad stavite svoju vrijednost u ono što ljudi misle o vama, plješću li vam ili ne, činimo veliku grešku jer to skreće našu sudbinu. Apostol Pavao je rekao, a to je zabilježeno u Galačanima 1.10. Kad bih pokušavao biti popularan među ljudima, ne bih bio apostol gospodina Isusa Krista. Nije uvijek lako učiniti ono što Bog traži od vas, ali dugoročno gledano, to je jedina stvar koja dugoročno funkcionira. Vrijedni ste. Ne zato što izgledate na određeni način ili ne izgledate na određeni način. Ne zato što imate neku vrstu titule koja ide za vaš posao ili zato što radite taj tako važan posao. Vaša vrijednost nije vezana ni za što od toga. Apostol Pavao otvoreno je progovorio o tome u Filipljanima i rekao je ovo. Gledajte, ako je itko imao razloga oslanjati se na tijelo, ja sam imao većeg od svih. Bio sam visoko obrazovan, ne samo farize, već farize među farizejima. Bio sam u pravoj grupi, bio sam prvi, imao sam novac, imao sam utjecaj. Poznao sam sve prave ljude. Pa ipak, Pavao je rekao, riješio bih se svega toga i sve to smatram smećem i smećem usporedbi s neprocjenjivom privilegijom poznavanja njega i biti poznat njemu i velik u njegovom kraljestvu. Reći ću ti zašto nešto vrijediš i vrijediš jednako kao i bilo tko drugi na planetu jer te Bog voli. Jer je poslao svog jedinog sina da umre za tebe. Da si bio jedina osoba na svijetu, on bi dalje učinio istu stvar jer voli tebe. Sad kad znaš da te Bog voli, traži svoju vrijednost jedino u tome da si njegovo dijete. Tako ćeš zavoljeti Boga, sebe, a onda ćeš moći napokon ispravno voljeti i druge ljude. I neće ti biti više stalo ni do titula, ni do materijalnoga. Barem će ti biti stalo, ali u zdravoj mjeri. Primi tu ljubav. Pozove ga danas da ti otkri istinu i živi ovaj život u hodu ljubavi, u življenju njegove riječi. Jer samo se to isplati u ovome životu. Biti Božim.